Poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo ovih dana kada obilazimo više nego ikad grobove naših najmilijih, kada palimo svijeće, kada nosimo cvijeće, kada se molimo za njihove duše, red je da se sjetimo i onih koji nažalost groba nemaju. Da ih se doista treba sjetiti, ponukala me je i ova knjiga koju sam evo počela čitati prije dva dana i vjerujte mi, svaka stranica sve je teža. Zove se Duh neslomljivi, sjećanja na uznika, logoraša i izbjeglice. Autor je Vinko Šurija. Vinka više nema među nama, ali evo knjigu je objavio njegov sin i njegova supruga. To su sjećanja čovjeka koji je doista prošao pakao komunističkih zatvora. Počevši od onoga u Trogiru i sjetila sam se čitajući strahote koje su tamo 45. proživljavali Dominika Barača. On je bio, kako bismo mi to danas rekli, njegov cimer u zatvoru. I sjetila sam se također toga da u Trogiru i dan danas na istom zidu postoji dvije ploče. Jedna zahvala osloboditeljima, navodnim Trogira, a druga sjećanje na one koji su u tom zatvoru od tih istih osloboditelja smaknuti. Dakle, ovakve knjige treba čitati. Nažalost, nemojte pitati, nemojte zvati gdje se može knjiga nabaviti, zato što je, nažalost, tiskano samo 100 primjeraka. Ali ja vjerujem da će i tih 100 primjeraka doći u prave ruke i da će se moći u knjižnici nabaviti. I evo još jedan podatak, a to je da je zapravo polovica knjige na hrvatskom, a polovica knjige je na engleskom jeziku. S obzirom da je praktički, nakon što je izišao iz zatvora, Vinko Šurija s obitelji zapravo otišao u tuđinu. Ali evo, uspomena na to. I sad sa velikim zadovoljstvom, a vjerujem da ćete se i vi obradovati zato što vidite mojih dvoje gostiju na temu masovnih grobišta, da ćemo opet, nažalost, uvijek nešto novo i još nešto strašnije doznati, ali uz napomenu, nemojte da vas to obeshrabri. Dakle, pozdravljam docenticu doktoricu Vlatku Vukelić s Fakulteta Hrvatskih studija. Dobro nam došli. Hvala, hvala i opet na pozivu. Samo eto, i opet, nažalost, po nekim prijepornim temama koje su, ako ništa, barem žalost. I naravno, naš Roman Leljak, novinar i istraživač, uvijek se veselim. Evo, tužno mi je reći veselim se, ali veselim se zato što nam otkrivate stvari koje smo mi već odavno trebali otkriti. Zapravo ste nam isto jedna vrsta vodilje i zapravo motivatora da ne zastajemo i da ustrajemo na tome da kad tad, ako ne mi, a onda oni koji dolaze iza nas, a nije dobro da ostavljamo ono što mi trebamo napraviti, pokopaju one koji grobišta nemaju, a vi koji dolazite iz Slovenije, te kako znate koliko je Hrvata po slovenskim grobnicama, odnosno stratištima. Dobro nam došli. Hvala lijepo, evo, drago mi je da sam tu, drago mi je da se ponovno sretemo. Nažalost, da, slažem se na jednoj temi koja bi već odavno trebala biti pokopana dostojanstveno, a ne da se još posle 70-80 godina još uvijek razgovaramo na tu temu. Vlatka, možda za početak, evo da čujemo podatke, koliko je zapravo masovnih grobišta za onih za koje se zna, koliko, a pitanje koliko je pojedinačnih, jer čitajući evo ovu knjigu gdje nam Vinko opisuje primjerice kako su po noći u Trogiru ulazili i odvodili ljude za koje nikada nitko poslije nije čuo. Dakle, pitanje je gdje su zapravo njihovi grobovi, gdje su njihova grobišta, gdje im kosti počivaju. Ja vjerujem da većina njih nikada zapravo ni nije nađena i neće biti. Da, pa prije svega treba reći da su nam možda najzanimljivije ako govorimo o Drugom svjetskom ratu, jer doći ćemo mi i do Domovinskog rata, nažalost, međutim sad se koncentriramo na ovo prethodno razdoblje. Dakle, tu svakako treba promatrati i prostor današnje Bosne i Hercegovine, Hrvatske i onda Slovenije, eto, koja na neki način, možemo reći, nažalost prednjači u tom broju masovnih grobnica. I to iz jednog prostog razloga, a to je što je bila najbliže, naravno, austrijskoj granici, prema kojoj se povlačio jedan velik broj civila i vojske kako HOS-a, odnosno Hrvatskih oružanih snaga, tako i raznih njemačkih formacija koje su također bile u povlačenju sa Balkana, još jel, sa prostora Grčke, pa prema samoj Austriji. Prema podacima britanskih izvjestitelja, u tim kolonama
nalazilo se oko 200.000 vojnika i gotovo 500.000 civilnog stanovništva. Uz ogroman broj, dakle, stratišta na Sloveniji, u Sloveniji, treba reći da i sama Republika Hrvatska eto ima jednu veliku zbirku, da tako kažemo, masovnih grobišta koja su izuzetno malo istražena i svaki puta su problematična u tom istraživanju jer postaju politička pitanja, a što ne bi trebala biti. U svakom slučaju, mi govorimo o preko 1000 masovnih grobišta na području samo Republike Hrvatske. Čisto da stvorimo snažniji dojam po tom pitanju, samo na području Sisačko-moslavačke županije imamo zabilježeno 119 masovnih grobišta. Uglavnom su to ukopi koji broje 5 i više žrtava. Jel? Dakle, tu bi se sad dalo razgovarati o tom terminu što je uopće masovna grobnica, jel? Ali ako se uzme kao polazišna točka da je to zaista neobilježeni ukop za 5 ili više žrtava, jel? Dolazimo do tog broja, s time što sa žaljenjem također moram konstatirati, ja ću se suziti na područje Sisačko-moslavačke županije kako bi dojam bio jači, jer gdje govorimo o točno određenom području. Naprimjer, na području šume Brezovice, gdje se znakovito obilježava dan antifašističke borbe, samo tamo je oko 5000 žrtava, dakle, upravo u šumi Brezovici na području neobilježenog grobišta koje je jedino simbolično označeno uz Bijeli križ istine, jel? I to u nedavnoj prošlosti. Tako da imamo ogroman broj tih masovnih grobnica koji broji nekoliko tisuća žrtava. Dakle, samo kad se sjetim 22.6. i spominjanja nekakvog ustanka, a zapravo nedaleko od tog mjesta su zapravo žrtve tih takozvanih ustanika koji u to vrijeme tamo nije ni bilo. Apsurdno je da onaj spomenik koji simbolizira, jel, taj neki kao prvi partizanski odred i sve to što bi trebalo predstavljati antifašizam, je spomenik de facto na kostima nevinih ljudi koji su likvidirani tamo negdje u razdoblju od svibnja do rujna 45. samo zato što ih se prokazalo kao pomagače okupatorima, pripadnicima kvislinških postrojbi i tako dalje. Međutim, mimo bilo kakvog sudskog procesa, čak taj minimum koji bi trebao biti po svim nekakvim konvencijama međunarodnim prisutan, on je bio izuzet. Jel? Romane, od vas da čujemo. Dakle, za Sloveniju kažu da je zapravo jedna velika grobnica Hrvata. I nije, nažalost, samo Hrvata, nego i drugih naroda i narodnosti koji su se... Sloveniji u službenu je 628 registriranih stratišta. Od toga je više od polovina takvih u kojoj se pouzdano zna da se radi u hrvatskim žrtvama. Znači, ako počnemo nekako od tog reda, najveće stratište Hrvata je svakako Tezno kraj Maribora. Tu se ocenjuje da je negdje oko 30.000 Hrvata na jednom mjestu. 2000. godine tamo je građen put, autoput između Maribora i Celje. Znači, tada je na tom širini autoputa u 70 metara iskopano 1189 žrtava. Znači, na jednom metru je bilo 18 žrtava. Ucjenjuje se da je sada lijevo i desno od tog autoputa na svakoj strani po 15.000 žrtava. Sve te žrtve su još uvijek tamo. Nemaju ni križa, ni nikakve oznake da to tamo postoje. Maribor se širi i bojim se da će prve zgrade već od nekoliko godina se tamo početi zidati na tim grobovima. Drugo, najveće stratište su svakako oko Celja, da ih imamo mnoštvo, Zelena dolina kod Slovenske Konjice i tako dalje. Mnoštvo je toga, nažalost, nijedna do sada nije
isumirano nekoliko manjih je. Vi znate da u Sloveniji je državna komisija koju vodi dr. Jože Dežman. Pre nekoliko dana sam razgovarao sa njim. Oni na godišnjem nivou oko 5 stratišta isumiraju, ali imaju po pravilniku isumiraju samo one u koje se pouzdano znaju da se radi o slovenskim žrtvama, drugih ne diraju. Ali se dogodi da ipak podaci nisu točni i mnogo puta se isumiraju, dolaze i do žrtava koje se ostataka samih vidi da su hrvatske žrtve. Tako su prošle godine i prije godine došli do 5 ili 6 takvih stratišta. Najžalosnije je svakako Košnica kraj Celje, u kojoj je 305 žrtava pitomaca zastavničke škole ovdje u Zagrebu. Znači, te žrtve su ekshumirane, njihovi posmrtni ostaci su privremeno sada u Mariboru, a njihovi predmeti koji su nađeni kod njih, tih predmeti su različiti. Evo, nekoliko tih predmeta sam i osobno video, od satova gdje piše volim te dida, dao mu je za kraj školi ili tako nešto. Te se sada nalaze u pokrajinskom arhivu u Celju i čekaju dogovor između Hrvatske i Slovenije da bi se te stvari i ta tijela vratila u Hrvatsku. Dok nastavit ćemo mi govoriti o žrtvama, ali idemo se malo vratiti na ono što je zapravo tu ključno i što se zapravo prešućuje, a to su počinitelji. Evo, ja sam pronašla podatak. Dakle, tko su zapravo ti koji su činili zločine? Znači, stalno se govori o nekakvim ustaškim zločinima, zaboravljaju se kako je zlo komunizam bio. Evo, dr. Jurčević je čak i postotke tko je koliko zločina počinio. Da, pa ajmo to tako reći, dakle, pripadnici OZNE bili su u jednoj strukturi i KNOJ-a, jel, predodređeni upravo za likvidacije, odnosno, kako su oni to nazivali, obračun sa okupatorom i na ovoj osnovi. Ono što treba reći, prije samog potpadanja cijelog teritorija NDH pod vlast partizana, već su postojali razni popisi o tome tko se obilježio, odnosno tko se klasificira kao neprijatelj naroda. Dakle, ti popisi i razne komisije koje su osnivane upravo u tu svrhu u funkciji su od 1943. kada se precizno bilježe podaci. Dakle, po gradovima, po okruzima, kotarevima, tko su mete, odnosno tko će biti mete po partizanskom preuzimanju vlasti. OZNA kao jedan oblik tijela koji je izvršavao naloge, da tako kažemo, same operativne grupe kojom je zapovjedao vrhovni zapovjednik, naravno maršal Tito, vršila je likvidacije ovisno o područjima kako su ih zauzimali. Velik je broj, ajmo reći, ljudi u tim strukturama koji nisu bili, s obzirom da ne postoje nekakvi zapisnici sa stratišta, na najvećem dijelu ne postoje, kod jednog dijela se mogu rekonstruirati. Vjerojatno je bila riječ o običnim vojnicima koji su doduše kasnije, pogotovo u nekakvim danima, ajmo reći, relativne starosti, priznavali zločine koji su radili jer su imali određenih psihičkih problema vezano uz počinjenje tih zločina. Međutim, imali smo i zapovjedne odgovornu strukturu koja se i nije libila u svojim izvješćima u biti priznati što su oni činili i na koji način. Pa tako imamo jedan dio Rankovićevih izvješća koje eksplicitno govore o načinu likvidacije i koliko je žrtava stradalo u pojedinim razdobljima. Ja ću se sad i opet vratiti na područje Sisačko-moslavačke županije i reći da je najveći, kada ste sad govorili o zločinu i kazni, najveći broj tih masovnih grobišta uopće nije istražen,
a da bi se mogli postaviti, uopće da bismo mogli postaviti pitanje tko je bio izvršitelj tih zločina. Dakle, mi uopće ne možemo govoriti kada je Hrvatska u pitanju o nekim sudskim procesima kada nisu provedene ekshumacije uopće za to područje. Naprimjer, šuma u blizini Gvozda na putu, dakle na cesti prema Vojniću, jel šuma Biljeg, također pretpostavlja se da je veliko stratište sa preko 1200 ubijenih na tom području gdje onaj opet spomenik Vojina Bakića koji blješti onako gore sa Petrove gore i vidite ga na putu do te šume, dakle područja gdje se također nalazio jedan tunel kao što smo vidjeli po Sloveniji su upravo takvi primjerci, dakle čak i operativno stvar likvidacije je bila vrlo slična. Međutim, dakle, sustavna istraživanja tog područja, ekshumacija nije započela. Dakle, ne možemo govoriti o nekoj odgovornosti dok ovi elementi nisu zastupljeni. Po zakonu bismo to trebali raditi. Jel? E sad, pitanje je zašto se to ne radi. Evo ovih dana sjećamo se i žrtava Dakse. Dakle, jedan klasičan primjer ulaze unutra, tobože oslobađaju, a zapravo ulaze u grad, kupe preko noći viđenije, kako se to kaže, ljude, dakle ljude koji bi mogli utjecati na ostalo stanovništvo, odvode ih, vrše egzekuciju nad njima i što se dalje događa, naknadno pišu zapravo sudsku presudu, nepostojeću. Da, mislim, tu je čak element da su smatrali da to je i potrebno, jel? S druge strane, imamo cijeli niz tih masovnih likvidacija, do toga uopće nema. Evo, ako uzmemo slučaj brojki u Sloveniji, ako dolazim iz te države, znači Slovenija broji 92.000 žrtava je bilo u Drugom svjetskom ratu. Znači Nemcima kao vojnicima možemo pripisati brojku oko 5.100. Umrlo je 25.000 partizana i 25.000 slovenskih domobrana. Znači, partizanima možemo pripisati, znači, toj komunističkoj ideologiji, znači, negdje oko 45.000 žrtava. Znači, Nijemci su krivi približno za 5.000, a komunizam za 45.000. Sad, ko su sami počinitelji? Evo, znači, od najodgovornije je svakako bila OZNA preko svoje policije, to je bila KNOI kao takva. Ali i druge neke operativne jedinice koje su tada nalazile u Sloveniji, koje su se i vraćale iz pravca Bleiburg prema tadašnjoj Hrvatskoj i dalje. Evo tako, na primjer, sada spremam film Kočevski rok kao takav. Znači, tamo je odgovorna 11. brigada, hrvatska brigada, koja je uglavnom vodena preko srpskih oficira, ali uglavnom se radi o hrvatskoj partizanskoj jedinici koja je po uputama vodstva, slovenskog vodstva, izabrala Kočevski rok kao mjesto stratišta i tamo govorimo negdje oko 20 do 27.000 Hrvata i drugih koji su tamo po tim jamama nestali. Sami znate da je Kočevje bilo za vrijeme Drugog svjetskog rata, znači glavni vrhovni štab Narodnooslobodilačkog rata za Sloveniju je bio u Kočevskom rogu. I to vodstvo je dobro znalo gdje su te mjesta gdje se može izvršiti takve, gdje se mogu izvršiti takve likvidacije, ta stratišta. I to je preneseno, to je 11. dalmatinska brigada koja je to eto, odradila u tim danima od 25. svibnja 45. pa tamo negdje do 17.6.45. godine. Prema podacima profesora Jurčevića, ovako, jugokomunističke vlasti u Hrvatskoj počinile su 89% zločina. Talijanska okupacija 8%, partizani i četnici 1,5%, a vlasti NDH 0,13%. A mi se čini kad slušam zapravo da su sve zločine zapravo počinile ustaše. Tko god što, gdje god se što dogodilo, sve su počinile ustaše. Ne znam onda kako ovi podaci govore drugčije. Pa ja mislim da je to jedna cijela politika, naravno, koja je bila u službi komunističke, pa onda, ajmo to tako reći, socijalističke obojene države, gdje da biste narod držali u pokornosti, jel ste morali napraviti jedan sustav tog psihološkog pritiska
kako biste im stvorili tu nekakvu sliku manje vrijednosti, kolektivne krivnje. Jel? Ono što se zapravo već u cijeloj Europi pokazalo kao loše, pogotovo na primjeru Njemačke i gdje i nakon Nirenberških procesa i uopće cijeli smisao tih procesa je išao ka tome da se krivnja individualizira, jel? Da se ne mogu optužiti cijeli narodi za pojedine zločine. Međutim, kad je Hrvatska u pitanju, ta logika se nije primjenjivala, već se inzistiralo upravo na toj kolektivnoj krivnji i tu smo dobili jednu potpuno nerealnu, nelogičnu sliku koja je na kraju krajeva i dovela do svih ovih sukoba koji su se dogodili naravno krajem 20. stoljeća, ali ne možete živjeti u tom sustavu represije zauvijek, jel? I 50 godina, odnosno 45 je bilo previše. Preživjeli svjedoče i govorili su, posebice nakon 90. godina, do tada naravno šutnja, zato da obitelji ne stradaju, svjedoče imenima. Imamo i u ovoj knjizi imena onih koji su ulazili u čelije, odvodili ljude i nisu ih vraćali. Imamo opis kako zatvorenici, nakon što odvedu nekoga, slušaju hoće li se čuti pucnjava sa trogirskog groblja. Nažalost se čula. Dakle, pitanje je koliko je zapravo ljudi koji su potpisivali i koji su direktno izvršavali egzekucije privedeno licu pravde, što bi se reklo. I ja moram priznati da sam još u šoku jer sam zapravo, a ne znam koliko je to točno saznala, da je zapravo zabranjeno navoditi imena onih koji su zločinci. Dakle, opet nekakav zid, čak i pravni, što je nevjerojatno. Imamo žrtve, imamo mjesta počinjenja, znamo tko je to počinio, ali to je negdje u mraku stavljeno sa strane. Koliko ja znam, nijedan jedini nije odgovarao za zločin koji je počinjen 45. godine. Mislim da se, osim Bojkovca, nije ni počeo ni jedan postupak. A i taj niko se nije završio. Onaj se završio prije nego što je počeo. Tako da ni jedan jedini primjer. Evo, mi smo već krajem 90. godine za Hudu jamu našli sve počinioce. Osobno sam sam napravio taj spisak, ja sam ga i objavio. Benjamin Žižmont, koji je vodio te egzekutore, kao, evo, on je mirno do 2011. godine živeo u Novoj Gorici na ulici Tadinova 7, ako ne smijem govoriti da. Na Tadinovoj 7 u Novoj Gorici, i osim toga što je bio 4-5 puta saslušan od strane policije, ništa posebno, nikakva kaznena prijava od strane policije protiv njega nije išlo, jer uvijek se govori da nema dovoljno dokaza, da nema ne znam čega. Iako je bilo tada u spisu, evo, spremamo i novi dokumentarni film, u igranom filmu o Hudoj jami. Sada vidimo da su oni veoma precizno govorili kako su se vršili tekli likvidacije u Hudoj jami. Imali su sve podatke, točno po danima koja grupe su bile određene za likvidacije sa imenima i prezimenima i tako dalje. Čak su i njihovi opisi, koje su to bile žrtve, kada su dovodili, kako i na koji način su dovodili ženske, kako muškarce, kako civile. Sve se to navodi, sve je to policija već 2009-10. znala, slovenska, ali eto, očito u našom pravnom sustavu je potrebna i politička odluka. Nije dovoljno samo prave, a to je politička odluka da se počine neki postupak. Nažalost, ni u Sloveniji, ni u Hrvatskoj nije ni bio. Nikad nije bilo i mislim... Ali mi nećemo odustajati. Nikad nećemo odustajati. Ali većina, znači, odgovornih, mislim da i zadnji koji je odgovoran za Hudu jamu otišao je na drugi svijet, tako da u ovom trenutku nemamo više živog koji je odgovoran za, na primjer, zločin u Hudoj jami. Ima jedna nevjerojatna stvar po pitanju Hude jame. Ja vjerujem da je zapravo to nešto što se i na drugim mjestima ponavlja. Da čovjek koji je činio zločine nad onima koji su na tako strašan način stradali, odnosno likvidirani u Hudoj jami, da je praktički imao kuću, odgajao svoju djecu, imao obitelj, doslovce do mjesta egzekucije. Dakle, kuća koja se nalazi pokraj Hude jame je kuća u kojoj je on svoju obitelj držao na okupu, odgajao. Ja, evo, to je dakle, jedan dio koji je meni nevjerojatan.
Pa to je evo, primjer iz Hude jame, iz tog sela Svete Barbare. Tamo je počinitelj četvrte, pete do kuće. Znači to radi se u nekih 150 metara do samog rova Svete Barbare. Normalno živeo. Čak je surađivao sa UDBA-om i kasnije sa organima sigurnosti i prijavljivao svaki auto koji bi dolazio tu pored njegove kuće da bi policija odmah reagovala da ne se ne bi dolazili do nekog skupljanja ili su skupljali podatke koga zanima te podatke. I sami znate kad sam ja krajem 88. godine otišao na Hudu jamu prvi put, znači još tada u Jugoslaviji, za dobri sat vremena došla je policija po mene i odvela me u celje na razna i pitanje su bila šta tamo radim, ko me je poslao, ko mi je dao zadatak i ono stvari. Ne, pa to ima svoj psihološki moment. Ja bih svakako rekla, to nije slučajno da je taj počinitelj morao ostati tamo živjeti, jer on je na neki način morao čuvati ovaj ulaz, da tako kažemo, u to podzemlje, jel? Na taj evo, jedan, ja bih čak rekla, perverzan način, ali nije to zapravo ništa u povijesti. Uvijek volim reći da nema toga danas što se već u povijesti nije dogodilo. Jel? To su bili standardni obrasci ponašanja i kroz stari vijek na kraju krajeva, a i imate onu standardnu situaciju da su rimski legionari, kada bi osvojili određeno područje, upravo tamo dobivali svoje stanište i tamo su dobivali zemlju i to je također imalo psihološki efekt. Oni su čuvali zapravo područje. Jel? Dakle, njihova prisutnost je slala poruku ostalima da je teritorij zapravo zauzet, jel? I da je pod nadzorom. Idemo još, ako treba, 100 puta, 1000 puta ponoviti. Zapravo, tko su ljudi koji su bili na putu prema Sloveniji, na putu prema Austriji? Dakle, tko su ti ljudi? Dakle, kad se pokažu pletenice iz Hude jame, ja ne znam, vjerojatno su ustaše nosile pletenice, pa su to njihove pletenice. Ali se stalno govori o tome kako je zapravo su krivci kažnjeni. Dakle, nasljednici komunističke ideologije, što genetski, što ideološki, oni stalno imaju opravdanja za te strašne zločine koji su činjeni. Dakle, tko su zapravo bili ti ljudi koji su bili u kolonama? Ima jedan zanimljiv podatak na koji sam ja naišla. Dakle, u to vrijeme još uvijek su itekako bili živi ljudi koji su sudjelovali u Prvom svjetskom ratu i koji su se nalazili na području Rusije u vrijeme Oktobarske revolucije i koji su doslovce svojim očima vidjelo što se za vrijeme Oktobarske revolucije događa i kako zapravo rade komunisti. Dakle, budući komunisti zapravo su već to tada bili, kakvu strahotu radi nad onima koji nisu njihove pristalice. Dakle, nije ni čudo što su se rijeke ljudi upućivale prema zapadu, jer su na osnovi tih priča znali da, kao što se u Rusiji primjerice događalo, ide vlak, zaustave vlak i onda iz vlaka izbace sve one koji su bili relativno ajde recimo to tako lijepo odjeveni. To su znači oni koji su kulac, idemo van s njima, bez da ih se išta pita, njih se streljalo na licu mjesta. Dakle, onda nije čudno što se, uvijek sam se pitala kako su ljudi znali što je komunizam i što slijedi. Nije uopće čudno što su znali. Pa evo ja bi, ako... Gledajte, potpuno jasno je bilo i na prostoru NDH šta se je dešavalo tada. Uglavnom se je znalo. Boljševici su znali. Znalo se je da je 10. mjesecu da se je povezala boljševičke, znači ruske snage u Beogradu, da je Beograd ušla partizanske snage zajedno sa Rusima. Znalo se je i poziv koji je uputio kralj Petar da se sve četničke snage priključe partizanima, je tako dogovoreno sa engleskim vlastima, sve se to nekako znalo. Po drugi strani, kada su te 4 armije formirane koje su počele nekako ofenzivo proti ovom dijelu tadašnje Jugoslavije, na putu su se događali počeli zločin. Najprije u Dubrovniku, pa dalje sve gore do Prozora i sve skupa. Prijedore i dalje sve skupa. I ljudi su dobivali glasove da partizani dolazi, da se ubija i sve tako. I sve to ih je pomaklo tome da se što više povuku vani, da nađu neki spas izvan teritorije Jugoslavije. I onog trenutka je Engleska bila ta koja im bi možda pružila zaštitu.
Ali kao što sada znamo, general Basta koji je vodio pregovore sa Englezima, on je tada Englezima rekao da ti ljudi koji su dolazili sa hrvatskom vojskom, da su išli na silu, da su ih prisiljavali kao živi štit da štite svoju hrvatsku vojsku. To znamo da nije istina, da svi koji su odlazili iz područja Hrvatske čuvali su, bilo ih je strah za svoje živote i bili su u pravu. I oni koji nisu otišli po tim majnim stratištima po Hrvatskoj, danas vidimo da su ih svejedno nekako odredili da za te likvidacije. Znači, oni su, to je bio strah, opravdan strah i činjenica je bilo da, ali nažalost, bili su vraćeni i od strane Engleza, da li su Englezi uznali što se dešava ili da li su ih partizani uspjeli prigovoriti da je to ipak nešto drugo. U ovom trenutku još uvijek su te debate, još uvijek povjesničari o tome razgovaraju, ali činjenica je da je to bio uglavnom strah tog boljševizma, komunizma koji je sa partizanima ulazio na području tadašnje Hrvatske. Pa meni je evo drago što smo spomenuli i Prvi svjetski rat sada ovdje, jer je on također važan u kontekstu žrtava rata. Dakle, žrtve rata kao takve imaju jedan poseban, u biti trebale bi imati jedan poseban status u svim državama kojima je stalo do svoje državnosti, da tako kažemo. Dakle, nakon Prvog svjetskog rata, s obzirom da je velik broj Hrvata također sudjelovao u Austro-Ugarskoj vojsci, a po prosincu 1918. smo se našli u jednoj drugoj državnoj tvorevini, ta nova država je potpuno negirala, dakle, ratnike, odnosno sve one koji su sudjelovali u ratnim operacijama do 1918. Dakle, i hrvatske pripadnike koji, na primjer, su bili pripadnici službene vojske, jer oni nisu imali pravo na mirovine, na nekakve dodatke, nisu imali čak pravo niti na nekakvu nužnu invalidninu ili bilo što tako. Dakle, moramo znati da su i tu obitelji bile desetkovane i nisu imale prava ni na kakvu, uvjetno rečeno, ratnu odštetu. Jel? Sad već imamo, dakle, tu traumu, tih zbivanja i onda, naravno, vijesti jako dobro i jako brzo putuju i upravo je možda Srbija bila ta referentna točka s jedne strane, jel, sa strane istoka i dolje sa strane juga gdje izbjeglice pristižu već i tekako od, dakle, ožujka, travnja, jel, prema Zagrebu. I oni donose vijesti što se zapravo događa sa ulaskom partizana na određena područja. Sa treće strane, kada imamo onu priču o velikom valu hrvatskih intelektualaca koji bježe, da, oni su upravo temeljem vijesti što se događalo sa intelektualcima u Beogradu bili ponukani u biti na bijeg prema austrijskoj granici. Jel? I oni, recimo, u svojim memoarima to najčešće i govore kako je jedna od ključnih stvari bila da je bilo dovoljno samo da ste sudjelovali u sustavu tadašnje države, odnosno u sustavu Nezavisne države Hrvatske, ne znam, bili ste ravnatelj nečega, ne nužno možda zato što ste bili simpatizer ili pripadnik ustaškog pokreta, nego eto, možda ste bili dobri u tome što ste radili, pa ste zato bili, ne znam, ravnatelj Matice Hrvatske ili slično, jel? Svi ti ljudi su se povukli u strahu za vlastiti život i ovo da što je Roman rekao, bili su potpuno u pravu i upravo svi oni zločini koji su se događali kasnije na pojedinim terenima, kada vidimo način na koji su zapravo definirali tko su to neprijatelji naroda, dokazuju te tvrdnje tih ljudi što su bježali. Dakle, oni su išli samoinicijativno, bili su u strahu za gole živote i da, bili su u pravu, bez obzira što se jedan dio ljudi vratio, naravno vratio se na teži put kroz mnoge križne puteve, jel? Ali ostali su kad su se vratili svojim domovima ili su ostali bez jednog velikog dijela imovine ili su bili svedeni, na primjer, uzimane su im diplome. Ukoliko se smatralo da su sudjelovali u nekim procesima, na primjer, ne znam, branitelji Stepinca, jel,
su ostali bez svojih pravnih diploma. Da, ovdje je zanimljivo i jedan, sada sam našao jedan dokument od Kardelja koji je on krajem svibnja pisao Titu koji je bio tada na području Slovenije, da nema razloga da posustaju oko likvidacija, da je treba što prije, jer i on se ocenjuje da će imperialistične snage ući u Jugoslaviju i da neće dozvoliti tvorevinu Jugoslaviju. Imperialistične snage, znači on već tada govori jezikom koji je govorio i 39. i 40. godine imperialističke snage i mislio na Engleze. Evo, u dokumentima 40. godine Josip malo prije pete zemaljske konferencije Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije, mislim da je bilo u petom mjesecu 40. godine, godinu dana posle upada Nemaca u Poljsku. Znači, Josip Broz Tito jasno i glasno piše da je na neki način da je kriv da zbog toga što je Njemačka morala ići u znači, Poljsku, da spasi Poljsku pred imperialističkim snagama Engleske i Francuske. Znači, on krivi 40. godine za nastanak drugog svjetskog rata baš Engleze i Francuze. I taj isti rječnik, znači Kardelj, upotrebljava 45. godine. Znači, oni se boje ako bi Englezi upali tada na području Jugoslavije, jer je Tito njima 44. godine obećao da komunizma neće biti u Jugoslaviji, zato su i pristali da kralja nagovore da pozove četnike da idu u partizane. Oni su se toga bojali su svoje laži, i donata je odluka, ako bi Englezi upali, te snage NDH i svo ljudstvo u Hrvatsko, bilo bi na strani Engleza i to bi u ratnim uslovima bilo teži. Zato su oni na taj grozni način počeli te likvidacije koje su završene od nekoliko dana. Ima jedna zanimljiva stvar, kad smo već dotakli se Prvog svjetskog rata, ovdje smo imali sugovornika koji nam je govorio o tome kako je sa skupinom naših Hrvata, gospodin Tominac, obilazio groblja gdje su diljem Europe, gdje su pokopani Hrvati, vojnici Hrvati. Dakle, groblja su lijepo uređena, drži se do tih grobalja. I tako i treba, bez obzira bili u pitanju neprijatelji, bili u pitanju netko tko je branio svoj dom. Međutim, događa se primjerice, evo ovdje u Zagrebu, sve je bilo primjerice dogovoreno da se na Mirogoju konačno obnovi preorano groblje koje su partizani preorali. Napravljen je idejni projekt, osiguran je novac, međutim, smrću gospodina Bandića opet je sve došlo u pitanje. Dakle, jedino što treba je potpis novog gradonačelnika. Ja se iskreno nadam da će imati toliko razumijevanja i da će taj potpis dati da se konačno obavi rekonstrukcija jedinog groblja, dakle takozvanog ustaškog groblja koje jedino nema oznake. Dakle, imamo na Mirogoju i neki imamo, trebamo imati i partizanske jer su oni su stradali, imamo i njemačko groblje, ali dio gdje je bilo ustaško groblje je preorano i od tada ni jedne oznake nema. Što vi kažete na to? Pa ja mislim da je nužan pijetet prema svim žrtvama. Ovakav selektivni pijetet je parodija. Mislim, to ničem ne služi. Žrtve rata, kao što sam rekla, to je jedan poseban pojam o kojem bi svaka država trebala voditi računa. Pogotovo kada vidimo u tih nekoliko godina postojanja Nezavisne države Hrvatske koliko ljudi je bilo, da tako kažemo, dignuto na oružje, koliko ih je uopće sudjelovalo u ratnim operacijama. Moramo znati da su i sve njihove obitelji zapravo posredno bile žrtve rata, pogotovo svi oni čiji su članovi obitelji tako ubijeni bez ikakvih presuda, mada i pitanje presuda tu se isto tako postavlja naravno u pitanje. Jel? Ja ne mogu reći da dijelim vaš entuzijazam. Mislim da je stranka Možemo vrlo jasno postavila svoj ideološki i svjetonazorski okvir
ne samo kroz političko djelovanje, već i direktno kroz ovu kampanju. Tako da ne vjerujem da će njima žrtve rata biti u bilo kakvom fokusu, pa i ovom, ajmo reći, komunalnom. Civilizacijskom, tako je. Nažalost, komunalni problem. Civilizacijski, mislim da to nisu tekovine s kojima se oni identificiraju. Jel, kao što smo vidjeli, zapravo svi ti nekakvi društveni pokreti, politički pokreti, koji na neki način imaju i u svojoj retorici, jel, upravo ono što je imao komunizam, jer moramo upravo znati da je komunizam zapravo jedan oblik globalističkih društvenih kretanja, jel? A to je ono što se i danas u suvremenoj Europi nameće, jel? I sad, dakle, pokreti, društva, partije, kako god, jel, potpuno je nevažno više što oni imaju u svome nazivlju i zapravo prema njihovom djelovanju možete napraviti rekonstrukciju onoga što je njihova ideologija. Jel? Tako da bih ja rekla da ovaj civilizacijski aspekt na koji se pozivate ovdje neće biti vidljiv. Evo, ja ih svejedno molim, ili veliki trud. Ja bih to spomenuo, mislim, ustaško groblje, domobransko groblje, da, ali meni je na Mirogoju problematično još dječje groblje. Znači, grobno polje 142, za koje postoje sve kartice po danima i po satu i časovima kad je koje dijete pokopano. Znači, točno postoji sva imena i prezimena. To kad je to groblje prekopano, nastalo je samo ona spomen ploša koju danas vidimo. Tu leže približno toliko i toliko djece. Znači, i to grobno polje je potpuno prekopano, nikakvih nema više oznaka tog polja, tog grobnog polja 142. I taj deo, znači taj zločin koji je počinila komunistička vlast, on je čak i veći od svih tih stratišta, jer misli prekopat groblja, to je stvarno najveći zločin u jednoj civilizaciji, ako je to bila uopće civilizacija 45. godine. Mislim, to je nezamislivo. Da li će se to obnoviti? Neću, ja tu dijelim mišljenje da u ovom trenutku ne, jer vidimo i da ta tijela u Sloveniji već 2-3 godine čekaju na isporuku u Hrvatsku, pa nema nikakvih interesa sa strane Hrvatske da bi neko preuzeo te posmrtne ostatke tim ljudima omogućio da napokon leže mirno u svojoj zemlji. Ako nešto mogu, samo bih rekla, vi ipak, evo, zahvaljujući i vama osobno, jel, radite u Sloveniji, kako god bilo, sad više nema, ja mislim da nema civila, javne osobe, znanstvenika u Hrvatskoj koji, ne znam, nije čuo za Hudu jamu, jel, za Kočevski rog. Sad su to ipak termini koji su jasni i povezuje ih se sa komunističkim zločinima. Dakle, vi zaista jeste utjecali na tu promjenu paradigme. Jel? Međutim, u Hrvatskoj, ja sam sad malo prije iznijela podatak da imamo oko 1000 masovnih grobišta, vi nemate još niti jedno prezentirano na taj način kao što imamo na području Slovenije. Jel? Što znamo za Tezno, mislim, u tom istraživačkom aspektu u Hrvatskoj, mi smo milijun godina zapravo za Sloveniju. Evo, vratit ćemo se mi na Teznu, ali moramo prokomentirati ono što se događa svaki puta u 10. mjesecu u Sisku, a znam i da Roman to prati. Dakle, komemoracija nad stradalom djecom koja su dovezena sa Kozare. Ono, mijenja se paradigma, mijenja se retorika. Evo primjerice iz dvije, svejedno, malo pomalo, ali evo mijenja se. Još će nam ko zna koliko desetljeća trebati da se dobije prava retorika, iskrena, istinita. Dakle, komemoracija 2016. Ovako je primjerice govorio gospodin Pupovac. Znamo i da je prije tada, i to bilo 25 godina, stvorena situacija u kojoj su ljudi izgubili sposobnost da razlikuju što je historijska činjenica, što ne, citiram, dio moj suradnje. Dakle, opravdava zapravo zločine iz 90. Ali vraćam se zapravo rečenicu prije. Dogodilo se da je postojala država koja se temeljila na ideji u kojoj su djeca odvajana od roditelja, mučena glađu, bolestima i naposljetku ubijana, a takva država je dobila blagoslov na različitim stranama. Dakle, to je 2014. One godine kad je i Vulin hodao okolo, pa evo, hvala Bogu, više ne smije doći u Hrvatsku i ne treba nam, takva nam retorika ne treba. Ali evo,
komemoracije 2021. Čak je, čini mi se, malo neprimjetno prošla za razliku od prijašnjih godina kad se grmilo i svašta govorilo. Pa onda ovako sad to zvuči. S porukom da se ratne strahote i stradanja više nikad ne ponove i da uvijek postoje ljudi veći od zla, u spomen obilje žrtvama Dječjeg ustaškog glasačkog parku Dijane Budisavljević održana je komemoracija i kaže Pupovac ovako. Sigurno bi ih bilo i više da nije bilo ljudi koji su bili veći od zla, koje je u to vrijeme vladalo ljudima kao što je bila Dijana i tako dalje i tako dalje. Dakle, on ipak konačno govori o tome da su Siščani pomagali, da su je pomagao Crveni križ, da je pomagala zapravo, jer ne bi te institucije mogle pomagati da nije sama država bila u pozadini cijele te priče, što njima nikako preko usta da prijeđe. Je, dakle, možemo primijetiti da se retorika promijenila. Ja bih još za razliku od ovoga što ste vi izvukli rekla da se sjećam. Mislim da je to u Novostima bilo napisano, jedan članak isto te... To je zasebna priča, tako da, je, gdje Novosti. Je opisano da je teror u Sisačkom prihvatilištu za djecu otprilike izgledao na način da su časne sestre primale djecu za noge i onda su s njima lupale od zid dok djeca ne bi preminula od ozljeda. Jel? Dakle, to je bila retorika. Injekcije. Tako je. Injekcije vode dokazali smo, odnosno oni su to prezentirali kao injekcije otrova. Mi smo pokazali upravo kroz istraživanje, odnosno kroz dokumente, da se radilo o, naravno, otopini koji su trebali rehidrirati djecu. Jel? Također, moramo primijetiti da je upravo oko tih čudnovatih takozvanih injekcija vode bilo prijepora već tada. Već 42. dakle, to osoblje samog prihvatilišta prijavljuje, i sad pazite kome ne prijavljuje, Dijani Budisavljević, nego prijavljuje policiji, službenoj policiji u Sisku, da nisu sigurni u medicinske metode liječnika, jel? I onda Najžar završava zaista u istoj toj policiji na ispitivanju i tamo objašnjava o čemu je riječ. S obzirom da je velik dio civila sudjelovao u direktnoj pomoći oko brige za tu djecu, oni nisu bili svjesni medicinskih postupaka, nisu znali što taj čovjek radi, nisu bili školovano medicinsko osoblje, ali su ga, na primjer, išli tužiti, jel, policiji. Dakle, do te razine išla fluktuacija informacija prema samim državnim institucijama i koja je, eto zamislite, i reagirala. Želim tu istaknuti ono što je važno, a to je bilo istraživanje. I to je to. Dakle, mi smo kroz nekoliko godina istraživanja došli do ključnih podataka koje onda ne može ni ta politika, ni bilo kakva retorika ne može nas demantirati jer nemaju osnov. Jel? Dakle, onog časa kad smo mi dokučili što je povijesna istina po pojedinim pitanjima, zaokružili smo i priču sa neprimjerenom, u najmanju ruku neprimjerenom retorikom. Ono o čemu također treba govoriti je, ako već govorimo o dušnom danu, jel, da se ti komemorativni skupovi doslovce iskorištavaju u političke svrhe. Oni nemaju veze sa žrtvom. Jer da imaju, upravo bi ti koji tamo dolaze na komemoracije potaknuli istraživanja sa određenim ciljem da se takve stvari u budućnosti više ne bi događale. Jer to je smisao komemoracije. Sve ostalo nije. Evo, koliko znate, nađeno je nekoliko dokumenata. Po meni jedan od važnijih je ta ekspertiza koja je bila na Nedićevoj vladi 1943. godine, u kojoj Nedić govori kako to da su Beograđani prihvatili samo, odomili samo 236 djece, ne više, a radi se o srpskoj djeci. Koji je to razlog i da se to mora promijeniti? Po drugoj strani imamo izvješće, partizansko izvješće, znači od 1945. godine, koje jasno se navodi da su Hrvati prihvatili u toj dobi 42. i 43. godine preko 20.000 djece koje su udomili po raznim domovima. Tako da to je velika razlika. Zato je normalno da se sada ipak malo to menja, ta retorika. Jako Pupovac mislim da je nastavio, koliko se sjećam, govorio o tome da su na taj način Hrvati
nekako se stavili pod, kako bi rekao, da su mogli biti zbog toga i kažnjeni što su preuzeli djecu, ali oni su ipak to uradili, kao što znamo, nije istina. Bilo je javni poziv, bili su i novčano stimulizirani i sve skupo da preuzmu to djecu i jedva se je čekalo svim tim prihvatilištima u Sisku, njih sve četiri da to djecu preuzmu i nikakvih posljedica zbog toga ne bi imali, kao što Pupovac je dalje govorio. Na svaki način želi govoriti da su, znači, sve što se dešavalo u tom Sisku, da je to bio logor gdje su se ipak djeca ubijala i tako dalje. Tako da ta retorika je malo izmijenjena, ali još uvijek nije... Puno treba još da. Ljudi su čak potpisivali neke oblike ugovora gdje su se obvezivali da neće tu djecu iskorištavati za radove. Video sam u tim, znači kad su preuzimali djecu, čak su morali ti koji su udomili djece napisati kakav stan imaju, kakav imaju pot, da li je drveni, da li je zemlja, da li imaju slobodno kreve za djecu i tako dalje. To je bilo upitnik na dvije stranice gdje se mogli upisivati. Znači, svi te dokumenti postoje, prema tome ne radi se o tako. Da, žao mi je što primjerice oni ljudi koji se sjećaju to, koji su bili djeca, dakle djeca s Kozare, primjerice imaju retoriku, evo ja se sjećam, mene su tjerali da pijem prljavu vodu, na primjer, moram piti prljavu vodu, a pritom zaboravljaju da su ta djeca tada su imali dizenteriju, da su morali pit gorke, ružne čajeve kako bi se riješili te dizenterije ili ne znam, zaljevali su nas prljavom vodom, umivali. Pa naravno, ako si bolestan, ako imaš rane, da ništa od lijekova, a tada je bio rat, nisu to bili lijekovi kakve danas imamo. Dakle, snalazili su se i vodili brigu, ali nažalost, zbog retorike koja od 45. promijenjena što gore, dakle, to bolje po one koje su... Pa trebalo je na neki način također naći, ajmo reći, opravdanje za agresiju na Hrvatsku, jel, u Domovinskom ratu. I tu je jedan oblik te nakaradne retorike stvaran, gdje bi se trebao kao steći dojam da, eto, jedan dio agresije se dogodio upravo zato što su se događali zločini nad, ne znam, srpskim stanovništvom od 1941. do 1945. I to najgori oblik zločina je to zločin nad djecom. E, Vlatka, vas ću zamoliti, malo nam pripremite podatke. Dakle, opet imamo 1991. pa nadalje masovna grobišta, barem evo, nemamo puno vremena. Ja bih samo još jednom podsjetila primjerice na ono što se svake godine događa i onda malo se tih dana to ponavlja i opet ništa dalje. Dakle, kad imamo dan sjećanja 18.11. imamo mauzolej Vukašinu Šoškočaninu koji navodno čak nije ni zakopan tamo. Dakle, u redu, treba svatko imati svoj grob, ali ne može imati mauzolej na kojem piše ovako. Dakle, čovjek koji je ubijao uz ostalo hrvatske redarstvenike u Borovu Selu, ovako, podsjećam, piše na mauzoleju. I sad gledam Borovo, rođeno moje selo, braću i sestre i srpske borce, moje bitke biju žestoko, ponosno dižu čelo i srpske zastave, visoko i tvrdo na srpskoj zemlji stoje. Brate, nek stoje na srpskoj zemlji, ali ne mogu stojati na hrvatskoj zemlji, jer je ovo Hrvatska i ljudi, naši Hrvati su ginuli, i ne samo Hrvati, nego i zapravo i pravoslavci su ginuli za svoju domovinu Hrvatsku. Malo da čujemo. Ja se iskreno nadam, evo ponovo molim mjerodavne da se već jednom napravi red i da se taj mauzolej, dakle čovjeka koji je zločinac i imaju svjedoci koji su vidjeli to svojim očima, dakle da se već jednom taj mauzolej makne sa hrvatskog tla. Pa evo, to je jednostavno rješenje. Groblje mora imati. Evo, sad ću ja i kao župan i kao gradonačelnik. Hvala. Taj civilni aspekt, pa to on je važan. Mora imati svoj pravilnik. Znači, svako groblje mora imati svoj pravilnik u kome točno stoji kakvi napisi su na grobljima mogući. Ako bi taj pravilnik bio usvojen, takvi govori ne bi bili mogući. Znači, svako groblje ima točno ime, prezime, datum rođenja, datum smrti i tako dalje. I nikakvi, obično neki pravi, neki groblje nemaju ni pravo, neke verzove i tako dalje. I ako je to u pravilniku napisano, onda se to ne može ni dogoditi.
Zanimljivo. Znači, svi su pod nekim jednakim pravilima pokopani i onda je to to. I to su mnoge demokratske zemlje uvidjele. Ako puštaju previše slobode, se onda može i tako nešto desiti. Znači, ne možemo govoriti o zabrani pojedincu da nešto tako napiše, ali možemo napraviti pravilo za groblje. I postoje, ali očito... I onda se to izbjegne. Pa i opet, mislim, to bi ja sad nazvala ono komunalnim neredom, ali tu mi govorimo o sebi, jel, u kakvoj mi državi živimo, odnosno na koji način želimo da ona bude uređena. Jel? I opet ću ponoviti istraživanja. Mi smo zatvorili ured za istraživanje komunističkih zločina. To je čak bio, ja mislim da je to Zoran Milanović ugasio na prvoj sjednici svoje vlade. Onda je naravno nešto slično danas postoji u krugu Ministarstva branitelja, odnosno pod njihovim djelokrugom, jel? Međutim, to ni blizu nije dovoljno, ni kapacitetima. Vi morate imati ne dakle dva administrativna djelatnika, već morate imati 10 terenaca koji će imati znanje i sposobnost, prije svega biti, ne znam, povjesničari, medicinsko osoblje, jel, koje će vam pomagati u tome. A ako to svedete na dvoje zaposlenih, onda ćete imati ovaj tempo istraživanja koji imate dan danas, jel, gdje su vam Gračani, trebalo je, naravno, trebalo i to područje istražiti, jel, i možda je ono danas i najpoznatije, donekle mislim da je čak i važno da se baš veže za glavni grad. U tom smislu ima svoju poruku, jel, međutim, ne možete ovakvim tempom i na taj način, kadroviranjem na taj način napraviti ništa. Jel? E sad, rekli ste mi čisto da neke brojeve, ja mislim da je ovo važno da se istakne, čisto da ljudi čuju i važno je to dokučiti. Evo, recimo, u Vukovarsko-srijemskoj županiji, kada govorimo o Domovinskom ratu, broj ekshumiranih masovnih grobnica 1531, broj ekshumiranih iz pojedinačnih grobnica 435 i ukupan broj ekshumiranih posmrtnih ostataka 1966. Ne znam, evo, za Sisačko-moslavačku županiju broj ekshumiranih iz masovnih grobnica 248, broj ekshumiranih iz pojedinačnih grobnica 387, ukupan broj ekshumiranih posmrtnih ostataka 635. Dakle, to su ogromne brojke, ja sam ovdje samo navela, jer po županijama su podaci, jel? Dakle, oni postoje i isto tako pitanje je zapravo komemoriranja i tih žrtava i sad se opet mogu vratiti jednim dijelom i na onu našu temu o kojoj smo ljetos govorili, a to su ubijena djeca u Domovinskom ratu, gdje oni još uvijek nemaju svoj spomendan koji bi se vezao upravo za probleme i pitanja malodobnih žrtava u Domovinskom ratu, a bilo ih je i bilo ih je nekoliko stotina. Evo, emisija je, nažalost, došla već svome kraju. Brzo prođe sat vremena, a moglo bi se još puno toga. Romane, možda evo jednu rečenicu samo. Ja imam tu nešto što sam pripremila, moram reći za kraj. Pa mislim da je uvijek potrebno jasno reći i govoriti svako, bilo ko da je, ima pravo na svoj grob, pijetetan grob, na ime i prezime na svom grobu i to je ono osnovno civilizacijsko. Dok to ne budemo imali, mi ne možemo govoriti o svom hrvatskom narodu kao civilizacijskim narodom. Hvala puno, hvala profesorice, hvala puno Romane. Evo, za kraj samo jednu kratku rečenicu iz knjige od Vinka Šurije, Duh neslomljivi. Dakle, sjećanja uznika, logoraša, izbjeglice. A govorit ćemo o jednoj emisiji i samo isključivo o toj knjizi. Dakle, sin od Vinka na kraju svog predgovora kaže ovako: jer duh moga oca Vinka Šurije živi s nama i nastavlja živjeti u slovima ove knjige. A ja mogu nadodati i u svakom čitatelju nastavlja živjeti i svi ovi ljudi koji smo danas spominjali, koji nemaju grobišta, nastavlja živjeti u nama i poslije nas i nećemo se smiriti dok ne dobiju svoje grobove. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Samo hrabro naprijed, ne treba biti pesimističan. Vidimo se za tjedan dana.